Pa kao što znate, moj portfelj je bio demokracija i demografija. Kad se radi o demokraciji, to je bilo uključivanje građana i tu sam radila na konferenciji o budućnosti Europe, koja je uspješno završila i čiji zaključci su postali dijelom rada, programa rada komisije prošle godine i ove godine. Tu se radilo i o paketu obrane demokracije, puno je bilo raznih tema. O demografiji, kao što znate, isključiva nadležnost za demografiju je nadležnost zemalja članica. No, mi smo prvi put u povijesti Europske komisije temu demografije stavili na dnevni red Europske komisije i postala je europskom temom. Kao što vam je poznato, Europsko vijeće je na kraju španjolskog predsjedanja predložilo državama članicama da osnuju ministarstva demografije. To je jedan od rezultata. Za sada to imaju samo tri države, ali nadamo se da ćemo ići u tom smjeru. Donijeli smo demografski toolbox, puno je tu bilo tema. Naravno da se ne vide rezultati preko noći, ni preko jednog mjeseca i jedne godine, ali dugoročno će tema postati vrlo važna. Što se tiče novog mandata, naravno mi ne govorimo sada više o prošlosti nego o budućnosti. Želimo da demografija prožima sve politike horizontalno. Vidjet ćemo koji ćemo portfelj dobiti sukladno novoj arhitekturi komisije, sukladno razgovorima našeg premijera i predsjednice von der Leyen. I u tom smjeru ćemo se pripremati za saslušanje u Europskom parlamentu krajem rujna mjeseca.